Zdravo, ja sam Aleksandra i danas dijelim sa vama jedan brzinski recept kojim obično iznenadim svoje za nedjeljni doručak, a to su palačinci sa jagodama i šlagom. Napravite klasične slatke palačinke. Pomiješajte oko 150 g brašna sa 1 vanilije šećerom i 2 g soli. Dodajte jedno jaje i oko 100 ml mlijeka. Ovo sve dobro izlupajte da dobijete ujednačenu masu. Vodu počnite dodavati tek kada ste tijesto dobro izlupali. Dodajte vodi po potrebi, ja sam dodala 250 ml. Zagrijte tavu sa malo ulja i dodajte nepunu kutlaču tijesta. Pecite oko 1 do 2 minute te preokrenite palačinak. Zapecite i sa druge strane. Ako ne znate kako okrenuti palačinak, to uvijek možete da uradite uz pomoć ravne kašike. Istopite samo malo maslaca, negdje oko 10 g i dodajte oko 50 do 100 g isjeckanih jagoda. Smanjite vatru ili malo podignite sa ringle. Jagode propružite te dodajte 1 vanilin šećer. Propružite samo kojih 10 sekundi te dodajte vašu omiljenu čokoladu. To može da bude mliječna ili tamna čokolada ili kako se kaže ona koju imamo u kući. Ostavite nekih 10 sekundi da se otopite, sklonite sa vatre. Filujte palačinke te ih zamotajte po želji. Poslužite sa šlagom i svježim jagodama. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite nam jedan like ili komentar, a za ostale videe posjetite naš kanal na YouTube-u. I na kraju, naravno, buon appetito!